dolje u luci, barka me čeka, neka pričeka, jer Amerika je zemlja daleka. Ja sam Jurica Pađen, danas ćemo pričati o jednoj mojoj pjesmi, a obično iza svake pjesme postoji i neka zanimljiva priča. E pa danas ćemo malo o tome. Evo, nadam se da znate što je ovo, nije podmetač za čaše, to je naime single ploča od vinila. Na tom singlu nalazi se hit grupe Aerodrom iz 1984. godine, pjesma Fratello. Nije mi trebalo puno vremena, ja mislim nekoliko sati da napišem pjesmu. Prvo je naravno nastala muzika. Kad sam na muziku radio tekst, atmosfera melodije i same pjesme me odvela negdje na jug i na Mediteran. I ujedno sam povezao taj Mediteran sa odlascima mnogobrojnih ljudi koji su kretali na put preko oceana u daleke zemlje poput Amerike, da idu trbuhom za kruhom zapravo, da zarade za svoj kruh i da mogu na neki način uzdržavati familiju. I ti rastanci naravno da su svima teško padali. Nije bilo ko danas Zooma, Whatsappa ili ne znam, telefona ili ničega. To su znači bili odlasci gotovo pa u nepoznato. I tako da me to sve skupa inspiriralo, a osim toga dosta sam gledao filmova. Moj jedan od omiljenih redatelja je Sergio Leone, koji se bavio i koji je snimao prve špageti westerne. Zbir tih utjecaja se našao sublimiranje u toj pjesmi koja se eto nazvala Fratello. Nisam imao pojma da će to biti hit, pogotovo hit tog ranga, možemo reći evergreen. Odnosno da će nakon 40 godina skoro to klinci pjevat koji su rođeni prije, ne znam, 12, 13, 15, 16 godina. To nisam mislio ni da ću svirat toliko dugo, ne. Nisam imao toliko optimistične vizije. Ali eto, ispalo je tako da izgleda te pjesme, neke od mojih pjesama imaju tu svevremensku dimenziju i hvala Bogu, opstale su i danas klinci, ono, pola tih pjesama ne moram ni pjevat, oni znaju tekstove i pridruže nam se i to je ono pravi tulum. Tako da ovoga vidim da je ta pjesma na neki način utjecala na popriličan broj ljudi, jel? I to sam baš pročitao u nekim komentarima na YouTube-u. Ispod pjesme, ne znam, puno njih kaže, evo, brat mi je otišao, to mi je najdraža pjesma jer mi je brat otišao i uvijek ovoga, kad čujem tu pjesmu, kao malo me stegne oko srca i tako. Znači, pjesma asocira zapravo ljude na njihove najbliže i najdraže koji su sad daleko. Fratello, osim na raznim platformama i streaming servisima, možete čut i imat ga uvijek pri ruci na našoj kompilaciji Greatest Hits, na kojoj se također nalazi. To su dve vinilne ploče u jednom prekrasnom omotu koji je napravio naš veliki umjetnik Lupino. I ukoliko vam nije dovoljno čut sa albuma, možete doći 23.9. u vrt Baštu Garden Croatia Recordsa, prekrasna lokacija, romantična, i poslušat Fratella uživo. Čuvaj ono što najviše volim.